Dobar dan i dobrodošli u još jedan Buddha Bowl video. Danas radimo Purple Cupcakes. Svi sastojci su spremni pa krenimo na posao. Prvo zblendamo lanene sjemenke. Namočimo ih u malo vode da puste svoju sluz. One će nam pomoći da povežemo smjesu za mafine. Zatim skuhamo buću ili bundevu. Nakon 15 minuta je procijedimo i stavimo u blender zajedno sa lanenim sjemenkama. To fino zblendamo, vrum vrum, dok ne dobijemo glatku smjesu. Sljedeće što trebamo napraviti je pomiješati suhe sastojke. Dakle, pomiješamo orahe, usitnjene zobene pahuljice, heljino ili proseno brašno i šećer ili drugi zaslađivač po izboru. Dodamo i prašak za pecivo. Kad smo to sve izmiješali, pomiješamo suhe i mokre sastojke. Slobodno dodajte i neke začine, poput cimeta, muškatnog oraščića, klinčića, džumbira ili jednostavno vanili šećer. To sve dobro izmiješamo. Smjesa mora biti malo gušća, ne smije biti prerijetka. Kad je smjesa gotova, pripremimo naš kalup za mafine i punimo ih otprilike do polovice košarice. Zagrijemo pečnicu na 180 stupnjeva i stavimo mafine da se peku u vruću pečnicu. Jao, kako to divno izgleda. Sljedeći korak je pripremiti ljubičasti frosting za mafine. Ogulimo batate, narežemo na kockice i stavimo ih kuhati 20 minuta. Kad se krompiri skuhaju, procijedimo ih i dodamo zaslađivač po izboru. Sve zajedno zblendamo dok ne dobijemo finu glatku smjesu. Odlučila sam staviti malo pekmeza od mandarina u sredinu da kolačići budu još slađi. Zatim ukrasimo mafine i to je to. Dobar tek svima! Ako vam se svidio ovaj video, molim vas da se pretplatite na Buddha Bowl kanal. Svaki tjedan objavljujemo jedan video. Hvala i dobar tek!